Pozdravljam vas, poštovani slušatelji, na početku još jednog zrcala radio postaje Mir Međugorje. S vama će biti Jure Vasilj i Marija Duganđić. S nama u studiju za sve vas, poštovani slušatelji, je djevojka Andreja, koja je u zajednici Čenakol oko 2,5 godine, rodom iz Sente. Andreja, dobro nam došla. Dobar dan, pozdravljam vas. Andreja, kao materinji jezik i u školu je išla, učila je mađarski, u zajednici je naučila i hrvatski, italijanski jezik, ali vjerujem da će se sasvim dobro moći izraziti i reći ono što u njezinom srcu i što osjeća da treba posredovati drugima. Svrha ovih naših emisija, Andreja, je ohrabriti ljude. Ono što je slogan zajednice Čenakolo, iz tame u svjetlo, dakle pokazati put izlaska iz tame u svjetlo, pružiti ljudima ohrabrenje i nadu. Ali ipak vratimo se na početak tvoje zajednice, koja je zapravo počela ovisnošću. O čemu, kada, kako, zašto? Znači, došla sam u zajednici jer sam imala probleme sa ovisnostom, a to mi je počelo kad počela sam imati probleme kad sam imala neka 12 godina i... O čemu si bila ovisna, oprosti? Bila sam ovisnica od heroina i sve te probleme su počeli pojaviti kad sam osjećala sam samoću u mojem životu i eto, malo da ispričam moju životnu priču, da moji su roditelji su razveli i tako sam to u stvari nisam znala kako doživjeti. Bila sam dosta mlada i počela sam zatvorit se u sebi i tako polako da izbjegavam pričati o tome što mi je bilo teško. Počela sam radi prijateljstvo sa curama, dečkima koji su bili stariji od mene. I tako sam upoznala svijet droge i zabave. I polako sam se našla u situaciji gdje sam shvatila da sam ovisna od heroina, ovisna i još puno stvari materijalne, da sa vremenom skontala da nisam slobodna i tražim utjeha u stvarima koju da bi oni mi dalo sreću. Ali nije počela sve sa heroinom, kako je počela? Ne, počela sam izlaziti iz kuće, počela sam otići u diskotekama i tako polako, kako sam upoznala dečke, devojke koji su bili stariji, meni se to jako sviđalo da dali su me neki lažan sigurnost, probudili su u meni da kako sam vidjela da one izlaze, puno ostanu vani, da nemaju roditelji koji oni dobiju pozornost, ne znam kako se to... nedostajala vam je roditeljska pažnja, ljubav, vrijeme? Da, tako mi to počelo jako sviđat, da bi ja osjetila slobodna, da bi ja bila, tako rečeno, cool. Počela sam bježati od kuće i tako... Dan po dan jednostavno se nađeš u tom vrtlogu. Jesi li u društvu tih starijih mladića i djevojaka, koristeći droge, konzumacijom droga, postala slobodna? Ili... Pa mislila sam da sam postala, ali isto sam shvatila da to prijateljstvo, to sloboda, to jako brzo prolazi, da to prijateljstvo i to društvo nije uvijek uz mene, da
sa godinama kako je to napredovao, ja sam isto shvatila da sam sama, da sa mojim problemima sam sama i osjećala sam ipak to samoću kao i prije. Evo, imaš 23 skoro godine, 2,5 godine si u zajednici, znači ušla si s nekakvih 20 godina u zajednicu, s 12 si počela, to je trajalo znači 8 godina. Da. Kako je došlo do toga da uđeš u zajednicu, jer jedan ovisnik ne želi zapravo u zajednicu? Da, tako nisam htjela i ja ući i bila sam baš protiv zajednice. Jer bilo mi je jako teško reći sebi istinu i upoznat da stvarno imam potrebe da promijenim moj život. Zahvaljujem danas, na primjer, za moje roditelji koji su imali hrabrost da me poguraju, bili su uz mene i molili su da uđem, da probam, da dajem sama sebi jednu šansu, jer ja sam bila jako negativna sama sa sobom i mislila sam da to nemoguće, da ja ne mogu to ne mogu promijeniti, jednostavno nemam toliko snage. I tako kako oni su upoznali zajednicu prije mene godinu dana i vidjeli su i plodove zajednice. I jako su bile ustrajne i počeli su doći na kolokvij, upoznat druge roditelji, druge mladih, da bi meni dali nadu. I kad sam došla na razgovore, na kolokvij, tako mi zovemo razgovore kad se upoznajemo sa zajednicom, onda sam vidjela puno mladih koji su stvarno bili dobro, koji su u očima sam vidjela nadu i čistoću što ja nisam imala u sebi. I to mi je pomoglo, jednostavno probudilo mi je želju da i ja probam, ali bilo mi je vrlo, vrlo teško napraviti taj korak prema zajednici. Napravit ćemo kratku glazbenu stanku. Poštovani slušatelji, ostanite s nama, za koji trenutak smo ponovno zajedno, kada će nam Andreja govoriti o tome kako je ipak ušla u zajednicu i evo što je tu pronašla u proteklih par godina. Poštovani slušatelji, pratite Zrcalo, radio postaje Mir Međugorje. Razgovaramo s Andreom, djevojkom koja je 2,5 godine u zajednici Čenakolo. Andreja, došli smo do trenutka kada si zapravo ušla u zajednicu uz veliku muku, sama sa sobom, nisi htjela. Što se događalo? Evo, koja su tvoja sjećanja i što si u zajednici pronašla? Znači, eko, kada se sjećam kako mi je bilo ući u zajednici, onda prva stvar što me uvijek se vraća najbrže, to mi je strah, što sam doživjela jako puno straha, jer u vanjskom svijetu sam imala prijateljstvo što je bilo lažno, što znala sam da neće trajati, a imala sam straha doći u jednoj okolini gdje svi su mi rekli da je, naći ću prijatelje, naći ću mladi koji su iskreni, koji jedno drugima žele dobro. I to mi je bilo strah, jer ja nisam vjerovala u tome. I kad sam ušla, onda se sjećam da bila sa mnom jedna cura koja je uvijek mi je pomogla. U stvari, ona mi je bila anđel čuvar koja je pomogla da pobjeđuje moje poteškoće. Ali evo, od prvog dana mi je bilo jako teško da pričam o sebi. Da, jednostavno, bilo mi je teško da njoj pokazujem ko sam ja i šta živim, o čemu razmišljam, kako se osjećam. Jer to prije
iskreno nikad nisam nikome izrekla, nisam pričala o tome, tako da bilo mi je jako teško napraviti korak prema curama, da budem i ja iskrena, ali sam vidjela da oni su bile dosta otvoreni i jako puno se trudili da bi ja osjećala dobro. I kad sam vidjela da cure stvarno to radi sa srcem, da stvarno želi mi dobro i kad sam bila loše i imala sam teške trenutke, uvijek sam našla nekoga koja je bila uz mene, onda sam polako počela dati povjerenje njima. I sjećam se prvi put kad sam prema svih podijelila kako se osjećam, kako se osjećam u tih prvi tjedan dana što sam bila u kući s njima, onda osjećala sam prvi put slobodnom ispred njih i olakšalo mi je jako što stvarno ne trebam glumit nekoga ko nisam, jer to sam naučila i prije, da ako želim biti voljena od drugih moram dati nešto što njima se sviđa, ali u zajednici je suprotno. Morala sam dati ono što jesam i kad sam vidjela da sa svim mojim slabošću oni me prihvatili, onda bilo mi jako, jako lijep osjećaj da mogu biti dio taj obitelji, zajednice, gdje stvarno mogu naći sreću što uvijek mi je falilo. I evo, htjela bih te pitati još, jesi išla na provjeru, jesi susretala tvoje roditelje, tvoj odnos s njima sada kakav je? Bila sam na kratku provjeru 3 dana i bilo mi je jako lijepo, jer sam vidjela da kroz zajednice, ono što sam ja vidjela na sebe i ono što sam shvatila, što sam radila pogrešno prije, to kroz te 3 dana vidjela sam već promjene. Vidjela sam kako mi je lakše biti sa mojim mamom, s kim, na primjer, prije nisam imala baš dobar odnos, sa braćama, sestrama koji su me čekali kući isto. Vidjela sam kako mi je ljepše biti s njima i imati vrijeme što prolazimo pričajući, da smijemo, da smo stvarno sretni i imam želju da dajem moje vrijeme, da budemo zajedno, da to bude nešto što je vredi, ne kao prije. Prije sam znala biti s njima, ali nisam cijenila to mogućnost dok nisam ušla u zajednici, dok nisam vidjela kako su me falile. I tih par dana što sam bila kući vidjela sam kako je lijepo biti u zajednici i njima isto, jer oni prati zajednice, dolazi na susrete, interesiraju kako sam ja, kako ja živim. I vidim kako njima isto pomogne, da postali su oni isto više otvoreni, više se interesiraju. I ne samo prema meni, ma među njima. Između sebe, da. Zajednica, evo samo za naše slušatelje koji ne znaju, ima i susrete za roditelje subotom, gdje se roditelji ovisnika, mladića i djevojaka susreću na molitvi, razmjeni iskustava, tako da bi paralelno zapravo išli jednim novim putem i dijete i ostatak obitelji. Recimo još i to za kraj, da svi oni koji žele ući u zajednicu Čenakolo moraju proći takozvane kolokvije, to su pripremni kolokviji. Oni se u Međugorju održavaju svake subote u 13 sati, u kući u Vrbovcu pored Zagreba je to u 9 sati svake subote. Najprije dođu roditelji ili samo otac ili samo majka, djevojke ili mladića koji trebaju pomoć zajednice, a onda dobiju upute i idućeg vikenda dolaze sa svojim djetetom. Andrea, hvala ti od srca u ime svih naših slušatelja što si podijelila svoje životno iskustvo s nama i ulila tračak nade i svjetla.
Hvala i vama. Poštovani slušatelji, bilo je to još jedno zrcalo radio postaje Mir Međugorje. S vama su bili Jure Vasilj i Marija Duganđić. Do našeg sljedećeg susreta na Radio Valovima želimo vam mir i svako dobro.